Pozdrav i dobrodošli u novi video. Danas pričamo o projektu rekonstrukcije i izgradnje drugog kolosijeka željezničke pruge na dionici Dugo Selo-Križevci, jednom od najvažnijih infrastrukturnih projekata u hrvatskom željezničkom sustavu, dijelu Mediteranskog koridora i transeuropske mreže TNT. Projekt obuhvaća izgradnju drugog kolosijeka duž cijele dionice, 36,4 km, čime se jedna pruga pretvara u dvokolosiječnu, rekonstrukciju postojećeg kolosijeka te rekonstrukciju kolodvora, Dugo Selo, Vrbovec, Križevci i izgradnju novog kolodvora Gradec te stajališta, Božjakovina i Repinec. Preuređenje horizontalnih krivina kako bi se omogućila veća brzina, izgradnju i rekonstrukciju mostova i prijelaza, odnosno 6 novih mostova i 7 rekonstruiranih, te eliminacija 17 prijelaza i izgradnja 12 prijelaza na 2 nivoa, odnosno nadvožnjaci i podvožnjaci te 6 pješačkih podvožnjaka. Modernizacija telekomunikacijskih, signalno-sigurnosnih i električnih sustava i izgradnja štitova za buku i servisnih pristupnih cesta. Cilj ovog projekta je povećanje maksimalne brzine vlakova na 160 km/h, prilagodba pruge za interoperabilne teretne vlakove do 750 metara duljine, te putničke vlakove do 400 metara duljine, osiguranu maksimalnu masu osovinskog opterećenja 25 tona po osovini i bolja povezanost Zagreba s Koprivnicom, mađarskom granicom i ostatkom europskih mreža kroz Mediteranski koridor. Ovaj projekt je dio Mediteranskog koridora TNT RH2, jedne od ključnih europskih prometnih osi koja povezuje zapadnu Europu sa središtem i sjeveroistočnom Europom, uključujući Hrvatsku, Sloveniju i Mađarsku. Projekt se financira 85% iz EU fondova, odnosno iz Europskog fonda za regionalni razvoj, a preostalih 15% iz nacionalnih sredstava. Ukupna vrijednost radova iznosi oko 200 milijuna eura. Od 2009. do 2016. godine traje idejni i glavni projekt te 20. travnja 2016. godine HŽ Infrastruktura potpisuje ugovor sa firmama DEIV, Dalekovod i Zagreb Montaža za izvođenje radova. Ugovorni nadzor nad radovima dodijeljen je zasebnom konzorciju SGS Adriatica i Invest Engineering. Projekt je trebao biti završen do 2020. godine i cijeli posao planiran je tako da se radovi dovrše u roku od nekoliko godina nakon potpisivanja ugovora 2016. Međutim, dolazi do poteškoća unutar konzorcija. U listopadu 2022. godine ministar prometa Oleg Butković je javno priznao da projekt kasni zbog problema unutar hrvatskog konzorcija izvođača radova, pa je HŽ-u bilo potrebno reorganizirati koordinaciju među tvrtkama u konzorciju kako bi se projekat ubrzao. Još od 2017. do 2018. jedan od podizvođača, Hidroelektra Niskogradnja, imao je financijske probleme i kašnjenja u izvođenju dijela radova, što je utjecalo na ukupnu dinamiku projekta. Taj je podizvođač zamijenjen drugom tvrtkom, Integral Engineering, ali je kašnjenje ostalo. Rok za završetak radova se produžuje na kraj 2023. Zbog kašnjenja u realizaciji, projekt se nije završio u vrijeme predviđeno kriterijima EU sufinanciranja, pa je prema medijskim izvješćima Hrvatska mogla morati platiti najmanje 120 milijuna kuna, odnosno oko 16 milijuna eura penala, ili sufinancirati radove iz nacionalnog proračuna jer neće ispuniti sad već pomaknute rokove. I danas, 10 godina od početka radova, pruga još nije gotova i ne zna se kada će biti. Predviđanja su druga polovina 2026. Do danas je završeno oko 80% radova. Dvokolosječna izgradnja gotova je na većem dijelu trase. Građevinski radovi na nadvožnjacima su gotovi ili su u završnoj fazi. Trenutno traju radovi na rekonstrukciji kolodvora Dugo Selo te stajališta Božjakovina. U kolodvoru Dugo Selo grade se otočni peroni sa pothodnicima i liftom, nova kolodvorska zgrada te su u krugu kolodvora ukinuta 2 željezničko-cestovna prijelaza koji su zamijenjeni nadvožnjacima. Također je prijelaz u ulici Bože Huzanića u Dugom Selu, u ulici Rimski put, na Andrilovečkoj cesti, u Ivanićgradskoj ulici kod stajališta Božjakovina, prijelaz Luka kod Vrbovca, na Savskoj cesti u Vrbovcu, te prijelazu pri kraju Križevačkom i nekoliko poljskih puteva su ukinuti te su napravljeni nadvožnjaci.
Kolodvor u Vrbovcu je također rekonstruiran te je dobio otočne perone sa pothodnikom i liftom. Stajalište Gradec je također rekonstruiran te je pretvoren u kolodvor. Dobio je otočni peron sa pothodnikom i liftom i specifičan je po tom što su peroni udaljeni od kolodvorske zgrade oko 200 metara. Zašto je to tako? Pojma nemam, ali nema nikakvog smisla. Kolodvor Križevci je prije rekonstrukcije imao točne perone i pothodnik, ali su oni obnovljeni. Još je preostalo za dovršiti signalizaciju i sustave za upravljanje prometom, opremu na nekim kolodvorima i stajalištima kao što su rasvjeta, peroni, pozicioniranje signalizacije, pristupi za osobe s invaliditetom, te razna testiranja prije konačnog otvaranja. Naravno, svih ovih godina dok traje rekonstrukcija dolazi do poremećaja u prometu kako u putničkom, tako i u teretnom prometu. To bi bilo ukratko o ovom važnom projektu za Hrvatsku, ali i cijelu Europu. Hvala vam na gledanju. Ako vam se video svidio, ostavite like i pretplatite se na kanal. Do sljedećeg videa, lijepi pozdrav!